Klizalište za vrijeme blagdana u Puli ove se godine seli u sam centar grada, ispred FINA-e. To naravno podrazumijeva i posebnu regulaciju prometa, a novost je i to što će tijekom prosinca u cijeloj Puli biti besplatno parkiranje. Klizalište će se nalaziti na samom kraju Đardina, gdje će i ove godine u sklopu programa Prosinac u Puli biti smještena čarobna šuma. Svečano otvorenje klizališta bit će 29. studenog i bit će otvoreno sve do 6. siječnja iduće godine. Kako bi imali jednu cjelinu samih Đardina, koja će ove godine isto biti tradicionalno namijenjeno, dakle, našim najmlađima, i vjerujem da će to biti jedan dodatni motiv, dakle, samog života i živosti tijekom čitavog prosinca u centru našega grada. Kao što je već rečeno, besplatni parking vrijedi tijekom prosinca u cijelom gradu, s tim da će djelatnici Pula parkinga biti tolerantni prema vozačima već od 15. ovog mjeseca. U smislu da neće baš gledati točno na sat kada je nekome istekao parking i slično. Ovo gledanje kroz prste ne odnosi se na nepropisno parkirana vozila. Sukladno novoj lokaciji klizališta prilagodit će se i gradski promet u centru grada. Za sav promet od iduće srijede, 13. studenog, zatvara se kao i prethodnih godina ulica Đardini, Laginjina ulica na križenju sa Zmareljinom i Antikovom. A nova dve točke, u stvari tri točke, su spuštanje Zagrebačkom ulicom prema Đardinima, kod Dobrićeve ulice skretat će se desno Dobrićevu ulicu, i kao što se vidi tu na grafici, na vrhu Dobrićeve ulice gdje se ona spaja sa Zadarskom, tu se mijenja smjer kretanja i preregulacija prometa, ne ide se više uzbrdo, znači od FINA-e prema gore ili od Riječke banke prema gore, nego se spuštamo prema Đardinima i dolazimo u Istarsku ulicu, skrećemo nju u desno i u biti prometujemo tim prometnim trakom do raskrižja di su semafori. Dodajmo ovome da se Kararina pretvara u dvosmjernu slijepu ulicu, a taksi stanica će se izmjestiti na mjestu autobusnog stajališta u Istarskoj ulici. Autobusne linije, koje su inače prometovale tim dionicama, bit će preusmjerene na najbliže okolne stanice, koristeći uglavnom stajališta kod gradske knjižnice, arene i tržnice. Te izmjene će javnosti biti dostupne na mrežnim stranicama Pula prometa. Ove su novine vezane uz program Prosinac u Puli danas predstavljene u komunalnoj palači. Prije najavljeni zabavni glazbeni dio programa ostaje nepromijenjen. U sklopu prosinca u Puli održat će se preko 20 koncerata. Za sam doček nove godine bit će ih ukupno 4, no glavna proslava bit će ovdje na Pulskom forumu, gdje će Puležani u novu 2020. godinu ući uz zabranjeno pušenje.